ste popratili ovu našu još jednu nizu akcija koju smo nazvali jednakost, odnosno zakon za jednakost. Ovu akciju su organizirale 5 strukovnih udruga odgojitelja Republike Hrvatske i 4 najveća strukovna sindikata. Zbog čega smo se danas okupili? Zapravo svima, odnosno većini, vjerujem da je sad poznato da je Zakon o predškolskom odgoju i obrazovanju morao biti mijenjan. A zašto je morao biti mijenjan, to ću vam zapravo sada reći. U posljednjih godina, dakle, Republika Hrvatska nije ulagala u smještajne i kadrovske kapacitete, mada je 2004. godine potpisala, odnosno obvezala se dostići europske standarde, a vezano uz dječje vrtiće. Također, nacionalna razina uključenosti djece u rani predškolski odgoj danas je u Republici Hrvatskoj 55%, mada smo se obvezali tim istim potpisima da će do 2022. godine, koja je sad, biti uključenost djece 95%. Naravno da kasnimo, naravno da je to vlada i ministarstvo su to prepoznali i sada moramo nešto poduzeti po pitanju uključenosti djece u rani predškolski, te upravo iz tih razloga se zakon mora promijeniti. Ono što je jako važno spomenuti je da kada u Republici Hrvatskoj političari i bilo ko drugi govori o djeci, puno su im usta djece. Puno su im usta toga kako je zapravo rani predškolski odgoj jako bitan i jako dobar za buduće obrazovanje djece. Međutim, znajući to i spominjući to, nerijetko u skupinama, odnosno prostorijama od 40 četvornih metara stavljaju do 27 djece u dobi od godinu do 2 dana, recimo 30 petogodišnjaka ili 35 djece u dobi od 6 godina. Dvorane, spremišta, domarske stanovi, tavanske prostore, nerijetko to zapravo vrlo ponosno ističu, prenamjenjuju u odgojne i obrazovne skupine. S tim brojem djece, dakle, radi jedan odgojitelj u smjeni i odgojitelji kojima se ista ta Republika Hrvatska, ministarstvo i vlada hvale da su zapravo najobrazovaniji stručnjaci ovog područja u EU. Država upravo te stručnjake, dakle i sve zaposlenike u ranom i predškolskom odgoju i obrazovanju sustavno zanemaruje, podcjenjuje i zapravo obespravljuje. Danas je na čitanju upravo dakle, taj druga izmjena i dopuna zakona. Moram reći da je to 6. nacrt i da i ovoga puta zapravo struku se nije ništa pitalo, dakle nije išao na javno savjetovanje. Mi imamo sva neka zastupanja, svoje želje i svoje prijedloge. U komunikaciji sa zastupnicima oporbe, oni su iznosili naše amandmane koje smo mi pripremili i sada je sve zapravo na vladi, odnosno na Hrvatskom saboru. Međutim, moramo reći da je naš stav i da ono što ćemo mi i dalje zastupati jest kao i od početka. Dakle, jednako dostupan, jednako siguran i jednako kvalitetan vrtić za svu djecu, dakle na području cijele Republike Hrvatske i također jednako uvjete rada za sve djelatnike, dakle bez obzira tko je osnivač vrtića i bez obzira gdje se taj vrtić u Republici Hrvatskoj nalazi. Ja znam konkretno da je gradonačelnik rekao da nijedno dijete neće biti ispod crte. Međutim, poznavajući stanje na terenu, nama se čini kako u gradu Osijeku nedostaje recimo 5 objekata. Neke opet prenamjene prostora su najavljene, međutim, hoće li to sve biti po standardima i po onom državnom pedagoškom standardu što smo u prošlim akcijama spominjali, to ćemo još vidjeti. Sada znamo da i u gradu Osijeku u puno vrtića se krši upravo taj državni pedagoški standard, odnosno da je problematično prostor u odnosu na broj djece koji su stavljeni.